Aprilia je uvela jednu od najzanimljivijih inovacija u MotoGP-u u posljednjih nekoliko godina. Aerodinamički sustav inspiriran Formulom 1, točnije poznatim F-daktom koji je koristio McLaren. No, pazite, jer to nije kopija, to je evolucija. I najvažnije, potpuno je legalno. Nitko to ne može zaustaviti. Ili može? FIM već pomno gleda, suparnici se privatno žale, a inženjeri Ducatija se hvataju za kosu. Zašto? Jer je Aprilia pronašla sveti gral aerodinamike. Modificirati protok zraka bez korištenja i jednog pokretnog dijela. Bez serva, bez gumba, bez zamki. Samo fizika, samo inteligencija, samo ideja tako jednostavna i tako sjajna da nikome drugome nije pala na pamet. 26 godina nakon prve titule Aprilije u 125C, 31 godina povijesti u svjetskom prvenstvu, 112 postolja zbrojeno među svim svojim kategorijama. Ali nikada nisu postigli nešto ovako. Aprilia nikada nije bila favorit. Uvijek je bila mala talijanska marka, ona koja je gledala s vanjštine dok su Ducati osvajali, a Honda i Yamaha dijelili kolač. No, sve se promijenilo 2026. godine, jer je Aprilia prestala biti četvrta u nesuglasju i postala noćna mora cijele mreže. I to je učinila sa sustavom koji je, doslovno, zabranjen u Formuli 1 već 15 godina. Kako je moguće da MotoGP tim spasi ideju zabranjenu u kraljevskoj kategoriji automobilizma? Zar tehnički povjerenici nisu primijetili? Možda su se ipak primijetili, ali ne mogu ništa učiniti jer pravilnik MotoGP-a ima rupu veličine kamiona. Ne govorimo o zavjeri, već o nečemu suptilnijem i sjajnijem, savršeno iskorištenom pravnom prazninu. Dizajn toliko pametan da ne krši ni zarez pravilnika, ali potpuno mijenja ponašanje motocikla. I najbolje od svega, ne mogu to zabraniti bez ponovnog pisanja pravila usred sezone. A to se u MotoGP-u ne radi. Danas ćemo raščlaniti ovaj sustav komad po komad. Pokušat ćemo razumjeti zašto je Aprilia pogodila u sridu. Ali ne zato što su potrošili milijune na nemogući spojler, već zato što su razmišljali kao inženjeri, a ne kao marketinški stručnjaci. Proći ćemo kroz svaki zrakoplovni kanal, svaku promjenu protoka, svaku desetinku brzine stečenu na pravcu i svaki kilogram opterećenja vraćenog u zavoju. A na kraju ti ćeš odlučiti je li ovo najveća genijalnost u recentnoj povijesti MotoGP-a ili pravna zamka koja zaslužuje biti zabranjena. Ali prije nego što počnemo, želim da mi ostaviš jednu riječ u komentarima. Samo jednu, koja ti padne na pamet kada pomisliš na ovaj sustav. Zabranjeno, genijalno, nepravedno, što god to bilo. Samo jedna riječ. A ako se još nisi pretplatio, pritisni crvenu tipku, jer ovo će biti tehnička vožnja na roller coasteru. Pretplati se, jer ovo je kao zavoj na 300 na sat. Bolje je proći ga u društvu. Reci mi, jedna riječ, Aprilia nije došla na ovu ideju slučajno. Dolazi iz godina aerodinamičke frustracije. Otkako je Ducati revolucionirao MotoGP sa svojim prednjim krilima 2015. godine, sve marke su pokušavale kopirati taj model. No, Aprilia nije mogla. Nije imala Ducatiov proračun, niti Hondaov aerodinamički odjel, niti inženjere Red Bulla iz KTM-a. Tako su učinili ono što su uvijek radili. Snašli su se. Godine 2024. inženjer iz Noalea, čije ime jedva da se zna, predložio je nešto suludo. Što ako umjesto dodavanja više krila preusmjerimo zrak koji već imamo? Što ako iskoristimo prirodni pokret motocikla za promjenu protoka bez pomicanja ičega? Ideja se činila ludom, no, stavili su je u vjetrotunel. I uspjelo je. Da bismo razumjeli njezinu veličinu, treba vidjeti kako sustav funkcionira korak po korak. Nije to pokretno krilo, nije to flap koji se otvara pritiskom na gumb. To je skup unutarnjih kanala skrivenih unutar prednjeg kućišta, odmah iza bočnih škrinja koje su do sada služile samo za hlađenje. Kada je motocikl u ravnom položaju i vozač snažno koči, vilica se komprimira, nos se spušta. Taj pokret koji uvijek postoji i neizbježan je, otvara unutarnji kanal koji je prije bio zatvoren. Zrak ulazi kroz mali otvor, putuje kroz kanal promjera samo 2 cm i izlazi kroz strateški smještenu rupu odmah iza osovine. Taj mlaz zraka prekida trag stražnje kotača. Smanjuje aerodinamički pritisak.
I odjednom motor ima čak 7 km na sat više maksimalne brzine bez dodirivanja motora, bez dodatne snage, samo s dobro usmjerenim zrakom. Ali čarolija tu ne prestaje. Kada motor ulazi u zavoj i naginje se, geometrija se mijenja, vilica se produžava, kanal se zatvara zbog gravitacije i prirodne deformacije šasije. Zrak više ne može ići unatrag. Tada se automatski preusmjerava prema malim generatorima vrtloga skrivenim u repu. I tu se događa transformacija. Isti sustav koji ti je u ravnom dijelu davao brzinu, sada ti daje aerodinamičko opterećenje. Do 14 kg dodatnog downforcea u punom zavoju. To je kao da imaš vozača od 14 kg koji sjedi na stražnjem dijelu točka upravo kada ti je najpotrebniji. Manje klizanja, manja temperatura na gumi, više povjerenja za ranije otvaranje gasa. I sve to bez da vozač mora učiniti išta, samo voziti. Njegov stil je kao iz priručnika, ali priručnik napisan od strane demona. Inženjeri Ducatija trljaju oči. Nikada nisu vidjeli ništa slično. Sustav koji je isključivo pasivan, a djeluje kao aktivan. Aerodinamički prekidač koji nema prekidač. Zato kada je Aprilia to predstavila na testovima u Sepangu 2026. godine, nitko nije sumnjao da je legalno. Ali svi su sumnjali da je to moguće. Nitko. No ono što je uslijedilo bio je skok u ponor prve utrke 2026. godine. U Kataru, Jorge Martin, nedavno potpisan od strane Aprilije, prošao je pored službene Ducatije kao da ima turbo. U telemetriji se vidjelo 7,2 km kraha više na pravcu, a u zavoju stražnja guma je izdržala 3 kruga više od one na Ducatiju Bagnaje. Činilo se da imamo novi svjetski poredak. I imamo, ali ne onakav kakav smo očekivali. No već tada se vidio simptom onoga što će biti ova sezona. Aprilia nije pobjeđivala zbog bruto snage. Nije bilo gigantskih krila ni prekomjernih motora. Pobjedili su jer su razumjeli nešto što drugi nisu. Zrak nije neprijatelj, zrak je alat. I ako znaš kako ga koristiti, možeš promijeniti pravila igre. Nisu gurali kao ostali. Nisu se hvalili konjskim snagama, nisu se bacali u kočenje bez razmišljanja, nisu preticali ramenom kao da je ulica. Oni su bili aerodinamička kirurgija. Oblikovali su protoke gdje su drugi vidjeli samo otpor. Otvarali su gas prije svih jer su imali bolje prijanjanje. Kočili su kasno, ali s milimetarskom preciznošću jer motocikl nije gubio prednji kraj. Njihov stil bio je umjetnost, a ne borba. I to ih paradoksalno učinilo metom. Jer kada si toliko dobar da drugi izgledaju loše, drugi se ljute. A u MotoGP-u ljutnja znači protestirati pred FIM-om, filtrirati izvještaje u medije, pritiskati Dornu da promijeni pravila. Ducati je već podnio 3 službene pritužbe. Gigi D'Aligna, genij iz Borgo Panigalea, privatno je rekao da to krši duh pravila. No, u javnosti se ne usuđuje toliko. Jer zna da ako to kaže glasno i jasno, ostat će kao onaj koji nije znao to izmisliti prvi. Aprilia nikada nije naučila protestirati, nikada nije naučila zakon jačega. Oni su samo htjeli ići brzo. Previše brzo za njihovo vlastito dobro. Previše čisti za svijet koji nagrađuje lukavost iznad čistoće. Osim toga, postojao je još jedan faktor u njihovu korist. Poniznost. Aprilia nikada nije pritiskala medije, nikada nije pokrenula marketinšku kampanju da bi postala favorit, nikada nije održala vatrene pres konferencije. Dok su se drugi timovi borili da postanu broj 1 unutar padoka, Aprilia se jednostavno bavila radom. I to ih je, u sportu koji je toliko medijski orijentiran kao motociklizam, učinilo nevidljivima za reflektore. No kada se reflektori ugase, inženjeri nastavljaju raditi. A kada su se reflektori ponovno upalili 2026. godine, Aprilia je već dobila rat u uredima. Da su bili malo glasniji i malo političniji, možda bi ih FIM prisilila da pokažu planove. Pero Aprilia bila je Aprilia. I Aprilia je više voljela pobijediti na stazi nego u uredima. Analizirajmo pravilnik jer je ključan za razumijevanje svega. Članak 243 tehničkog pravilnika MotoGP izričito zabranjuje bilo koji mobilni aerodinamički uređaj ili koji se može podešavati od strane vozača tijekom vožnje. No, ne spominje ništa o uređajima koji mijenjaju svoje ponašanje zbog prirodne deformacije okvira ili nagiba motocikla. To je pravna praznina. To je rupa kroz koju je Aprilia progurala cijeli kamion. Oni nemaju pokretne dijelove. Sve je statično. Ono što se kreće je motor.
i motor se uvijek kretao. Ono što su učinili je iskoristiti to kretanje za preusmjeravanje zraka. Kao da su umjesto da grade branu, naučili plivati u struji. Godine 2026. na GP-u Amerike nesretan start u prvom zavoju mogao je sve promijeniti. Ducati udari Apriliju Bezekija s leđa. No, za razliku od drugih godina, Aprilia ne pada. Aerodinamički sustav, kada se vilica komprimira udarcem, naglo otvara kanal i izbacuje mlaz zraka koji stabilizira motor. Bezeki se ni ne pomiče. Ide ravno. Pobjednik je utrke. Inženjeri Aprilije u boksu se smiješe. Ne samo da su stvorili sustav za brzu vožnju, stvorili su sustav koji čak štiti vozača u ekstremnim situacijama. To nije u nijednom pravilniku. To je jednostavno genijalno. Ali najgore nije bila brzina. Najgore je bio trenutak, svaki put kada je Aprilia dolazila kao lider prvenstva, svaki put kada su počeli sanjati o broju 1, pojavila bi se nova protesta Ducatija. Ili filtrirani izvještaj u medije, ili iznenadna tehnička inspekcija. I tu je gdje stvarno boli. Jer ako su tvoji vlastiti suparnici, oni koji godinama dominiraju, oni koji bi trebali prihvatiti poraz sportski, ti koji te sabotiraju političkim oružjima, protiv koga se boriš? Boriš se protiv svih. Evo dolazi tehnička strana. Ona koja uzbuđuje, ono što malo tko razumije, ali mi ćemo ispričati jer je dio istine. Sustav Aprilije ima 3 savršeno diferencirane faze. Prva faza. Ravnica s jakim kočenjem. Vilica se komprimira više od 15 mm. To otvara primarni kanal koji hvata zrak pod visokim pritiskom odmah iza ulaza u radijatore. Zrak putuje kroz tunel varijabilnog presjeka do stražnjeg dijela motocikla. Izlaz je smješten pod kutom od 45 stupnjeva od uzdužne osi, točno iznad oscilirajuće ruke. Taj mlaz zraka izravno djeluje na područje niskog tlaka, koje generira stražnji kotač prilikom okretanja. Učinak je smanjenje ukupnog aerodinamičkog otpora za 12%. Prevedeno, maksimalna brzina bez dodirivanja motora. Druga faza. Ulazak u zavoj. Motocikl se naginje više od 50 stupnjeva. Vilica se djelomično produžuje. Primarni kanal se zatvara gravitacijom, ali se otvara sekundarni kanal koji hvata zrak kroz bočne škrge. Taj zrak se preusmjerava prema malim tunelima koji završavaju u generatorima vrtloga smještenim na repu. Ovi vrtlozi povećavaju pritisak na stražnju gumu u kontaktnoj zoni. Rezultat je povećanje aerodinamičkog opterećenja na stražnjoj osovini od 8%. Prevedeno, više prijanjanja, manje klizanja, hladnije gume. Treća faza. Izlazak iz zavoja. Motocikl se počinje uspravljati. Vilica se vraća u svoju prvotnu poziciju. Oba kanala se djelomično zatvaraju. Sustav ulazi u neutralni način rada. Ni maksimalna brzina, ni maksimalno opterećenje. Savršena ravnoteža za ubrzanje u vertikali. Sve se to događa u manje od 2 sekunde. I događa se u svakoj krivini, u svakoj rundi, tijekom cijele utrke. To je sustav koji radi bez odmora, bez trošenja, bez održavanja, samo zrak, samo fizika, samo Aprilia. A što radi Honda? Pokušava to kopirati. Ali ne mogu, jer sustav Aprilije koristi motor s kontrarotirajućim radilicom koji su oni razvijali od 2024. Taj motor generira specifične vibracije koje pomažu otvaranju i zatvaranju kanala u određenim trenucima. Nije to samo aerodinamika, to je mehanička integracija. Honda nema taj motor, KTM također ne. Ducati bi to mogao razviti, ali bi im trebalo najmanje 2 godine. Do tada, Aprilia će već imati naslove u vitrinama. Ovdje pravimo pauzu da razmisliš. Sada stani, razmisli. Što bi ti učinio da si glavni inženjer Ducatija? Protestirati? Kopirati? Odustati? Reci mi u komentarima. Jedna riječ. Protest? Kopija? Odustajanje? Koja god da bude. Jedna jedina riječ. I iskoristi priliku, pretplati se, jer ovaj kanal također želi biti taj mali tim koji se nikada ne predaje. Pretplati se, ajde, reci mi, nastavimo, jer priča tu ne završava. Svjetsko prvenstvo 2026. postaje monolog Aprilije. U prvih 5 utrka Jorge Martin je pobjedio 3 puta, a Bezeki 2. Ducatije, Honde i KTM-ovi bore se za mrvice. Maksimalna brzina Aprilije je u prosjeku 5,3 km/h veća od one Ducatija, a u brzim zavojima razlika je još veća. Stražnji gume Aprilije traju 3 kruga duže od onih njihovih rivala. To je u prvenstvu gdje je upravljanje gumama ključno, ogromna prednost.
No, nije sve ružičasto. Sustav ima jednu slabost, toplinu. Na stazama s ekstremnim temperaturama, poput Sepanga ili Burirama, unutarnji kanali mogu se minimalno deformirati zbog širenja. Aprilia je radila na posebnim materijalima, kompozitu od ugljika s titanijskim vlaknima, koji izdržava do 400 stupnjeva bez deformacija. No, na testiranjima u Tajlandu 2026. godine jedan od tvorničkih motocikala doživio je malo trošenje na sekundarnom kanalu. To nije utjecalo na performanse, ali je upalilo alarm. Jer ako sustav zakaže tijekom utrke, motocikl gubi svu svoju prednost. To je dvostruka oštrica. Oštar, ali krhak skalpel. A tu je i etičko pitanje. Je li pošteno da ekipa pobjedi zbog pravne praznine? Ili je to jednostavno primijenjena inteligencija? U povijesti motociklizma veliki dominacije uvijek su dolazile nakon kontroverznih inovacija. Ducati je osvojio naslove s Whole Shotom, sustavom koji je spuštao stražnji ovjes na startu. Honda je dominirala s aktivnim ovjesima 90-ih. Yamaha je revolucionirala križni motor. Sve su bile kritizirane u svoje vrijeme. Sve su kasnije bile zabranjene. Ali nijedna nije bila zabranjena dok je davala prednost. Jer u MotoGP-u, dok ne prekršiš slovo zakona, možeš prekršiti duh. A Aprilia je to savršeno shvatila. Postoji slika koja sažima njihovu sezonu. Jorge Martin u boksu, s osmijehom od uha do uha, gleda telemetriju dok se inženjeri Ducatija hvataju za glavu. Ta se slika ponavlja svake nedjelje. I nije slučajnost. To je rezultat godina tišine, ulaganja u I+D, inženjera koji ne spavaju. Aprilia nije pobijedila zbog sreće. Pobijedila je zbog zasluga, ali također i zbog propisa koji još uvijek nije znao zatvoriti vrata. Što nas uči njihova priča? Da svijet motora nije samo snaga i vozači. Također je to domišljatost, također su to pravne praznine, također je to usuditi se sanjati gdje drugi vide samo probleme. Aprilia je godinama bila mala marka, ona koja je kupovala motore od drugih, ona koja je preživljavala s budžetima za smijeh. A sada, s sustavom koji nitko ne može kopirati, postavila se na sam vrh. To nije samo veliki tim, to je lekcija, a lekcije ponekad bole više od poraza, jer su prvenstva osvojena srećom, s potisnutim i s milijunskim proračunima. Poštovanje, s druge strane, stječe se kao što ga je stekla Aprilia, zavoj po zavoj, godina za godinom, kanal za zrak po kanal. Nisu nikoga srušili, nisu se žalili na nikoga, nisu filtrirali izvještaje u medije, samo su radili, a dobro obavljen posao, na kraju, uvijek izađe na vidjelo. Iako se suparnici žale, iako tehnički povjerenici gledaju s jednim okom, iako novinari kažu da bi to trebalo zabraniti. Sada dolazi najkontroverzniji dio, onaj koji najviše boli, onaj koji suparnički timovi ne žele da znaš. Ovaj sustav nije samo legalan, on je nezaustavljiv. Zašto? Zato što bi svaki pokušaj da se to zabrani sada zahtijevao jednoglasno glasanje komisije MotoGP-a. Ta komisija se sastoji od FIM-a, Dorne i udruge timova. A tko je dio udruge timova? Aprilia. Drugim riječima, Aprilia ima glas i pravo glasa. Neće glasati protiv vlastite inovacije. Dakle, dok oni ne žele, sustav ostaje. A oni to neće htjeti. Ni ove sezone, ni sljedeće. Jer su već najavili da će 2027. godine, kada uđe novi propis o smanjenoj aerodinamici, prilagoditi sustav novim pravilima. To nije samo privremeno rješenje, to je filozofija. Aprilia je shvatila da budućnost motociklizma nije u većem broju konjskih snaga, već u većoj inteligenciji. A što kaže FIM? Javno, neutralnost. Privatno, zabrinutost. Jer ako Aprilia osvoji svjetsko prvenstvo 2026. S ovim sustavom sve marke će zahtijevati mogućnost razvoja sličnih sustava. I to bi otvorilo tehnološki rat, koji bi dodatno poskupio sport koji je već sam po sebi izuzetno skup. No, također je istina da je taj tehnološki rat suština MotoGP-a. Bez inovacija, ovo bi bio prvenstvo jedne marke. A nitko to ne želi, ni vozači, ni timovi, ni navijači. Navijači su, točno, reagirali podijeljeno. Na društvenim mrežama postoje dva jasna tabora.
Unos kažu da je ovo prevara, da se Aprilia koristi pravnom rupom, da bi ih trebali diskvalificirati, drugi kažu da je to najveća tehnička genijalnost od dolaska krila, da ako Ducati nije mogao to izmisliti, neka se jebe, da je natjecanje takvo. I u osnovi, oni koji najviše protestiraju su oni koji se najviše boje, jer nitko ne protestira protiv sustava koji ne funkcionira. Protestira se protiv onoga što funkcionira previše dobro, a ovaj sustav funkcionira tako dobro da plaši. Dani Pedrosa nikada nije osvojio prvenstvo u MotoGP-u, ali Aprilia ga može osvojiti. I osvojit će ga s sustavom koji je nastao iz iste potrebe, nadmašiti ograničenja. Pedrosa je nadmašio svoje fizičke sposobnosti. Aprilia je nadmašila svoj proračun. Oboje su primjeri da talent i domišljatost mogu više od novca, ali postoji razlika. Pedrosi je nedostajao motor. Apriliji je previše pameti. I sada, nakon svega ovoga, nakon tehničke analize, brzina na pravcu, kilograma tereta, protesta Ducatija i osmijeha Martina, nakon svega, treba li ovaj sustav zabraniti ili je to najveća genijalnost u recentnoj povijesti MotoGP-a? Odgovori mi jednom riječi u komentarima. Zabranjeno ili genijalno? Ali oboje znamo da je to genijalno. Svi mi koji razumijemo inženjering znamo da je to genijalno. Jer inovacija se ne zabranjuje. Ona se divi. I ako ne, neka to kažu Gigi D'Aligni koji već godinama inovira bez da ga je itko nazvao prevarantom. I ako si došao do ovdje, ti si jedan od nas. Od onih koji razumiju da genijalnost zaslužuje više od protesta. Tako da znaš, pretplati se ako misliš da je čista tehnologija budućnost MotoGP-a. Daj like ako si aplaudirao kada si vidio prvu maksimalnu brzinu Aprilije u Sepangu. I podijeli ovaj video s nekim tko još uvijek vjeruje da je Ducati nepobjediv. Jer naslovi se osvajaju s budžetom, da, ali i s idejama. A Aprilia je imala najbolju ideju posljednjeg desetljeća. Ja se opraštam. Za Apriliju. Za one koji nikada nisu imali najveći budžet, ali nikada nisu prestali sanjati. Za anonimne inženjere koji provode noći budni u vjetrotunelu. Za one koji vjeruju da zrak nije neprijatelj, već saveznik. Vidimo se u sljedećem zavoju. I pazi, jer siva Aprilija ubija više od svih.